Dragi roditelji, jeste li ikada bili u situaciji kada ste svom djetetu trebali priopćiti žalosnu vijest o smrti voljene osobe? Gubitak i smrt teški su, ali nažalost sastavni dio naših života. Svatko od nas će takvu vijest prihvatiti na drugačiji način. Netko će odmah početi plakati, netko će se od silnog šoka i nevjerice možda početi smijati, dok će netko naprosto ostati šutjeti važno je imati na umu da u ovakvoj situaciji ne postoji ispravan način reagiranja svi smo mi individualni i svatko će reagirati na onaj način koji mu je u tom trenutku prirodan odrasle osobe mogu manje ili više samostalno prolaziti kroz proces žalovanja i saznanja o nečijoj smrti prilike razumijemo što se dogodilo što slijedi i što sve to skupa znači no što je s djecom u današnjem videu razgovaramo o tome kako djetetu priopćiti tešku vijest kako voditi dijete kroz proces žalovanja te kako razgovarati s djetetom o umrloj osobi za početak važno je biti svjestan različitih reakcija koje djeca mogu pokazivati te reakcije mogu biti emocionalne misaone ponašajne ili tjelesne emocionalne reakcije su primjerice tuga ljutnja osjećaj krivnje, strah. Misa one reakcije mogu biti šok, nevjerica, zbunjenost, strah. Ponašajne reakcije mogu biti gubitak apetita, poteškoće sa spavanjem, poteškoće sa pažnjom i koncentracijom. Neke od tjelesnih reakcija mogu biti stezanje u prsima, osjećaj preznine u trbuhu, osjetljivost na zvukove, otežano disanje, glavobolja ili umor kakva god reakcija bila vašeg djeteta važno je da vi kao roditelj pravovremeno prepoznate potvrdite te reagirate na tu reakciju sada ćemo ukratko proći neke tipične reakcije djece s obzirom na njihov uzrast malo dijete u dobi do tri godine još uvijek nema razvijen pojam vremena te ne posjeduje jezik koji može izraziti svoje emocije no to ne znači da ih ono ne osjeća oni još uvijek nemaju sposobnost shvatiti gubitak, a smrt i fizička odsutnost osobe su za njih prilično slične stvari. Dijete u dobi od 3 do 7 godina postaje svjesno gubitka, no još uvijek ga ne razumije u potpunosti. Počinje postavljati pitanja o smrti i pitanja o umrloj osobi, te izražava svoje emocije iako ih još uvijek ne zna verbalno objasniti. U ovom uzrastu moguće je da će dijete smrt percipirati kao kaznu za nešto što je ono učinilo. Također je moguće da će se dijete više početi vezati uz bliske osobe koje su ostale žive. Djeca u dobi od 7 godina pa sve do početka adolescencije razumiju smrtnost i njezinu neizbježnost. Oni bolje pokazuju emocije i to na način da se možda povlače u sebe imaju potrebu zadržavati neki kontakt s umrlom osobom, pokazuju teškoće prisjećanja i koncentracije ili počinju se više brinuti za neke materijalne stvari umrle osobe. Adolescenti, a kasnije i odrasle osobe, potpuno razumiju smrt. One izražavaju emocije, no rade to u nekakvoj svojoj privatnosti te prolaze kroz tipične faze žalovanja. U ovom uzrastu adolescent će možda početi preuzimati ulogu odrasle osobe koja je umrla, kao što je to primjerice slučaj u obitelji u kojoj je umrao otac, pa onda stariji sin ima osjećaj kao da mora preuzeti njegovu ulogu i na neki način se brinuti o svojoj obitelji i svoje majci. Isto tako, često se može javiti osjećaj krivnje za smrt te osobe, posebice ako su prije smrti imali sukob ili svađu s tom osobom. O ovoj temi postoje brojne predrasude te neka tipična ponašanja koja odrasli pokazuju prema djeci. Tako je, na primjer, učestala pretpostavka da s djecom ne treba razgovarati o smrti, jer oni i onako ne razumiju smrt i nisu svjesni svega što se događa. Također, neki roditelji će misliti da je bolje da s djecom ne razgovaraju o osobi koja je umrla, jer ih ne žele podsjećati na to. Još jedna stvar koju roditelji često rade je da se suzdržavaju od plakanja pred svojom djecom jer ne žele pocijetiti djete na to što se događa ili pak ne žele da njihovo djete vidi da je mami ili tati teško. Ovo su sve uobičajeni načini ponašanja, zato što roditelj i sam tuguje i možda nema dovoljno snage ili pak znanja kako pritom pomoći svom djetetu. No bez obzira što su to uobičajeni načini ponašanja, oni ponekad mogu otežati proces žalovanja djetetu ili pak u nekim situacijama mogu čak kod djeteta izazvati traumu ono što djetetu treba u ovakvoj situaciji je prije svega osjećaj sigurnosti dijete treba jasne i konkretne informacije bez obzira što možda ne razumije situaciju poput odrasle osobe osim toga bilo bi dobro kada bi roditelji nastavili izvoditi svoje uobičajene obiteljske aktivnosti jer će to djetetu dati osjećaj nekakve stabilnosti u životu neka djeca trebat će i uvjerenje da se sve učinilo kako bi se ta smrt izbjegla ovime se kod djeteta može spriječiti osjećaj krivnje ili pak ljutnje na druge osobe Najbolji način na koji roditelj može pružiti podršku svom djetetu je da ima dovoljno strpljenja za sve reakcije djeteta, da odgovara na djetetova pitanja te da pruži podršku djetetu. Isto tako potrebno je pružiti dovoljno vremena djetetu da se nauči nositi sa svojim emocijama. Potrebe adolescenata biti će nešto drugačije od potreba malog djeteta, pa je stoga važno da roditelji budu svjesni da adolescentu treba prostor i vrijeme za tugovanje, te da mu treba pružiti dovoljno prilika za neke svoje rituale koje će mu pomoći u tugovanju, na primjer za počinjenje novog hobija ili pojačano druženje s prijateljima. Kako djetetu priopćiti vijest o smrti voljene osobe? Prije svega bilo bi dobro kada biste to učinili u prostoriji koja je tiha, mirna i ugodna djetetu. Djetetu možete reći nešto poput Slušaj, moram ti nešto reći. Dogodilo se nešto jako tužno. Jučer se dogodila nesreća i baka je umrla. Ili možete reći nešto poput Moram ti reći nešto tužno. Ti znaš da je baka bila jako bolesna i da se dugo liječila. Nažalost, liječnici joj više nisu mogli pomoći i baka je nažalost umrla. Sada ćemo proći primjere rečenica koje ne bismo trebali govoriti djetetu koje tuguje i primjere što umjesto toga možemo reći. Ne preporuča se djetetu govoriti rečenice poput Tata je zaspao. Zašto? Zato što to kod djeteta može izazvati osjećaj straha od spavanja. Djete može početi misliti da ukoliko će otići spavati ili da ako mama ode spavati da će umrijeti. Sljedeći primjeri odnose se na obitelji koje su religiozne. Roditelji ili odrasle osobe često djeci znaju govoriti Bog je toliko volio tvoju baku da je uzeo k sebi. To je krivo, zato što to kod djece može razviti pogrešno shvaćanje ljubavi ili pak strah od Boga. Umjesto toga, ukoliko ste religiozni djetetu, možete reći Baka je umrla i ona je sada s Bogom. On će na nju paziti još jedna rečenica koja se ne proporuča zagovoriti govoriti djetetu je mama je otputovala u raj odnosno na nebo kada dijete čuje da je netko otputovao na nebo dijete može razviti strah od putovanja ili može biti uznemireno kada čuje da netko drugi na primjer tata mora otići na poslovni put još jedan primjer rečenica koju nije dobro govoriti djetetu je tata bih htio da si ti sada jako hrabar i jak Ovaka rečenica djetetu govori da je plakanje loše, da djete nema pravo izraziti svoje emocije ili ono što je još najgore da će razočarati svog tatu ako zaplaće. Umjesto toga, trebali bismo uvažiti svaku djetetuvu reakciju i reći nešto poput znam da ti je teško i ja sam tužna, u redu je plakati. Gubitak voljene osobe teška je situacija za cijelu obitelj, pa tako i za roditelja. Zaočekivati je da će i sam roditelj pokazivati određene emocionalne reakcije kao što je plakanje. Već smo ranije spomenuli da nema potrebe da se roditelji skrivaju od svog djeteta kada su tužni ili kada plaću. Kada roditelj plaće pred djetetom, dobro je djetetu reći rečenice poput Gledaj, sada sam jako tužna i jednostavno želim plakati. Jednom kada se isplaćem, bit će mi bolje. Kada dijete izgubi voljenu osobu, Moguće je da će postavljati roditelju ili nekoj drugoj odrasloj osobi pitanja o smrti, pitanja poput znači li to da ću i ja umrijeti? U ovakvoj situaciji nikako nije dobro reći djetetu ma ne, ja nikada neću umrijeti ili stvari poput ja ću uvijek biti uz tebe. Jer to nije istina i vi to djetetu ne možete garantirati. Umjesto toga djetetu recite gledaj, ja sam sada dobro, zdrava sam i tu sam sa tobom. Nadam se da ćemo i ti i ja još jako dugo živjeti. Ili možete reći nešto poput Većina ljudi dugo živi i umre tek kad su jako stari. Nadam se da ćemo i mi tako. Kao što smo već ranije spomenuli, neka djeca mogu osjećati krivnju zbog smrti voljene osobe. Taj osjećaj posebice dolazi do izražaja ukoliko je djete prije smrti voljene osobe sa tom osobom imalo svađu ili je izgovorilo neke ružne riječi. U ovoj situaciji pokušajte najprije saznati zbog čega se točno dijete osjeća krivim. Recite djetetu rečenice poput Mislim da znam o čemu razmišljaš. Puno ljudi osjeća krivnju kada netko umre. Zbog čega se ti osjećaš krivim? Kada vam djete kaže zbog čega se osjeća krivim, vi mu recite Sjećam se da se i mene nešto tako rekla jednom. To mi nije bilo lijepo i povrijedilo me, ali ja te nisam zbog toga prestala voljeti također djetetu možete predložiti da napiše pismo umrloj osobi u kojoj može izreći sve što ga muči i zbog čega se osjeća krivim možete i posjetiti grob umrle osobe kako bi dijete moglo reći toj osobi sve što ga muči koji god način da odaberete važno je da uvažite djetetove reakcije da budete podrška djetetu i da ne govorite stvari poput ma ne moraš se osjećati krivim ili ono što je još gore drugi put ćeš paziti što ćeš reći u svađi. Kod neke djece možda nijedan od ovih savjeta neće pomoći. U tom slučaju možda je potrebno razmisliti o stručnoj psihološkoj podršci za dijete. Situacije u kojima je to potrebno uzeti u obzir su sljedeće. Ako tugovanje izostaje ili je dodatno otežano, primjerice ako je djete sudjelovalo u traumatskom događaju u kojoj je osoba umrla. Nadalje, ukoliko tugovanje traje predugo, ili ako dijete nakon nekog vremena počinje razvijati simptome koji asociraju na neke psihičke poremećaje u tom slučaju roditelji bi se trebali obratiti dječjem psihologu za pomoć koji će ih uputiti i dati im savjete za rješavanje problema drage mame i tate ova tema je vrlo teška i o njoj se ne govori dovoljno međutim ona je neizostavni dio naših života i uvijek postoji mogućnost da će se svatko od nas pronaći u ovoj situaciji zato se nadamo da vam je ovaj video bio koristan. Pretplatite se na naš YouTube kanal za još videa o roditeljstvu.